U današnjoj radionici ponovno se bavimo dekupaž tehnikom, no sa tamnim bojama što donosi i nove trikove. Ukoliko i sami želite naučiti kako izraditi divan blagdanski svjećnjak, poslušajte što vam sve treba. Koristit ćemo znači ljepilo za salvete, koristit ćemo strukturnu pastu koja će nam dati efekt snijega, jer ova salvetica upravo ima znači božićni motiv, noćni motiv gdje pada snijeg. Koristit ćemo i nekoliko nijansi ljubičaste akrilne boje. Neka vas ne zavaraju ambalaže, svaki proizvođač ima drugačiju ambalažu, ali bitno je da pročitate da uvijek piše akrilna boja. Osim kista koristit ćemo se jednom običnom špatolicom, uz pomoću nje ćemo dakle nanositi ovu pastu na pojedine segmente motiva. I na kraju ćemo onda zapaliti svječicu, a vi ćete procijeniti da li smo uspjeli i ovoga puta napraviti sami još jednu lijepu božićnu dekoraciju za svoj dom. I spremni smo za krenuti. Dakle, ovo je običan drveni svječnjak. To sve što radimo danas na njemu vi možete raditi na bilo kojoj podlozi. Dakle, u obzir dolaze sve podloge od stakla, papira, kartona, drveta, terakote, gipsa. Dakle, potpuno je isti način na koji ćete to raditi. Za početak pomno isplanirajte koji detalj sa salvete želite na svječnjaku. Potom, kako smo vas već naučili, odvojite prvi sloj salvete. Kako bi lakše smjestili svoj motiv na svječnjak, ljepilom za dekupaž tankim slojem premažite svječnjak, te nakon toga zalijepite salvetu. Od sredine prema van, potom salvetu ponovno premažite ljepilom i lagano je počnete trgati. Ona će pucati na onim dijelovima gdje nema ljepila. Zašto nam je bitno da smo dobili ovako krzave i nepravilne rubove? Upravo zato da kada spajamo to sa akrilnom bojom, da nemamo onaj strogi ravan prijelaz. I sada ćemo sve ove dijelove koje smo čupkali još prilijepiti za podlogu. Bitno je da salveta nigdje ne strši sa strane. Vidite da ja koristim zaista minimalne količine ljepila, dakle nije bitno da se tog ljepila nanosi obilno. Puno je bitnije da ga ima svugdje preko motiva, ali jako tanko. Ok, podloga je spremna. Sada ćemo uzeti ove boje, malo ćemo ih zamiješati kako smo učili sa spužvicama, dakle male tapetarske spužvice, i onda ćemo raditi takozvani pitoriko tehniku, odnosno sjenčanje oko dekupaž motiva. Vrijeme je da uprljate ruke, ali ne brinite, akrilna se boja lako pere. Budući da je nijansu salvete teško dobiti, morat ćete miješati boje, a kako biste dobili dobra sjenčanja, koristite spužvice. Uzimamo svijetlu boju. Vidite kako ja to dobro rastrljam na ovaj papir. Dakle, treba mi samo dim od te boje, a ne velika količina. Dakle, radimo jednu nježnu maglicu preko ove ljubičaste, da nam to bude što autentičnije ovom motivu ispod. Na rubovima još svjetlije. I ostale stranice svječnjaka potrebno je obojati. Želite li da se na njima vidi struktura, točnije godovi drveta, onda bojite kao s kistom. I sad patiniramo rubove. Znači sa najsvjetlijim akrilom. Dakle, za sljedeći trik koji ćemo raditi potreban vam je kist i obična voda. Ovo je isti onaj kist koji smo koristili za ljepljene salvetice, dakle njega smo ostavili u vodi. Treba vam ova svjetla akrilna boja. Bitno je samo da je kist jako mokar. Sada ćemo špricati male točkice koje će nam vjerno dočarati male pahovice snijega. To radimo ovako. Malo udaljimo predmet
Kist je bitno da bude ovako debeli, klosnati. I špricamo. I preko motiva i na podlogu. Pa okrenemo. I na sve četiri strane ovako. I sada na samom kraju poigrat ćemo se sa pastom koja nam daje efekt pravog snijega. Nju možemo koristiti sa špatolicom ili sa kistom. Ja ću danas to napraviti, dakle, sa špatolom. To je snijeg koji u sebi već ima male granulice. Dakle, nije gladak, nego je hrapav. I možemo ga nanijeti samo na dijelove koje želimo naglasiti. Ja bih voljela napraviti jedan rub ovdje. Taj snijegić možete sušiti fenom, kao i sve do sada, a možete ostaviti da se prirodno suši. I evo ga, naš božićni svječnik je gotov. Još je potrebno zapaliti malu svječicu, postaviti je na mjesto i atmosfera je zagarantirana. Dakle, vrlo božićno, vrlo blagdanski. Ako imate volje i vremena, možete napraviti, dakle, sa istim motivom na vrlo sličan način i pasent kutijicu, koja je napravljena gotovo identičnim tehnikama. Možda smo malo tu dodali više glitera, ali vidjet ćete, radi se o potpuno istom motivu. Radi se o istim tonovima ljubičaste boje. Malo smo tu još stavili crne da to bude onako dramatičnije, jer ipak se radi o noćnoj vizuri. I ovo je idealan, recimo, poklon za neku vašu dragu osobu za predstojeće blagdane. Iako ja vjerujem da će mnogi od vas odlučiti ipak ovo napraviti, pokloniti sami sebi kao jednu lijepu dekoraciju u svom domu. Vjerujem da ste dobri učenici i da ćete i sami uspjeti u realizaciji ovakvog kreativnog zadatka, a za materijal ne brinite. U nastavku emisije doznajte što vam je to MB Hobby & Art trgovina ovoga puta zapakirala u poklon paket.